Drago mi je da vas mogu pozdraviti iz studija Glas Amerike. Ja sam Ivica Puljić. Danas jedna od tema koja privlači pozornost je zapravo pitanje je li Hrvatska u većoj gospodarskoj krizi nego što se to misli. No prije te teme idemo od Afganistana gdje upravo danas počinje 10. godina od početka vojnih operacija u toj zemlji. Afganistanske i savezničke snage žele ojačati sigurnost u pokrajini Kandahar gdje je otpočela pobuna Talibana. Borbe oko i u najvećem gradu na jugu zemlje pojačale su se kada su savezničke snage ušli u područja koja su dugo pod kontrolom pobunjenika. NATO savez smatra da bi neuspjeh ove ofenzive bio veliki korak nazad jer Talibana se smatra vrlo opasnim neprijateljem. Pripadnici 75. konjičke regimente američke vojske pokrivaju područje Zari koje se smatra spiritualnom domovinom Talibana jer je to mjesto gdje je Mula Omar, talibanski vjersko-politički čelnik, započeo svoju vjersku službu. Pripadnici regimente dosta vremena provode čisteći ceste od eksplozivnih naprava koje su vodeći uzrok ranjavanja i pogibija NATO-vih snaga u ovoj operaciji. Trenutno je broj žrtava u ratu najveći od kada su otpočele vojne operacije 2001. godine u kojima su talibani izbačeni s vlasti bez jednog poginulog američkog vojnika u borbenim operacijama. Do sada je poginulo oko 2000 NATO-ih vojnika, među njima najviše Amerikanaca, 1220. U međuvremenu je javna potpora za rat oslabila i u Americi i u Zapadnoj Europi. Nizozemci su već povukli svoje vojnike, Kanađani također najavljuju povlačenje. Glavni zapovjednik, američki general David Petraeus, i dalje stoji u svoj plan koji se oslanja na zaštitu gusto naseljenih mjesta, protjerivanje Talibana iz njihovih skloništa, poboljšanje državne uprave i što više pomoći za razvoj zemlje. Međunarodni monetarni fond predviđa da će globalni gospodarski rast u ovoj godini biti 4,8%, a da bi u 2011. godini rast globalne ekonomije mogao biti usporen u odnosu na ranije prognoze, te da bi zemlje u razvoju mogle podnijeti najveći teret svjetske gospodarske krize. Hrvatsko gospodarstvo ove će godine zabilježiti pad od 1,5%, nakon čega bi iduće godine trebao uslijediti rast po stopi od 1,6%, prognozirao je Međunarodni monetarni fond. U 2011. očekuje se ubrzanje inflacije u Hrvatskoj, čime je potvrđena proljetna prognoza. U razgovoru s predstavnicima Međunarodnog monetarnog fonda saznali smo da ta financijska institucija smatra da je hrvatsko gospodarstvo teže u krizi nego se to mislilo početkom godine. Na redovnom jesenskom zasjedanju MMF-a i Svjetske banke, koji će se održati od 8. do 10. listopada u sjedištu tih institucija u Washingtonu, sudjelovat će i hrvatsko izaslanstvo koje će predvoditi ministar financija Ivan Šuker te guverner Narodne banke Željko Rohatinski. U nastavku, pola milijarde ljudi na našoj planeti je vrlo nestrpljivo da vidi kakve to promjene priprema Facebook. Iza zatvorenih vrata direktor kompanije Mark Zuckerberg je rekao da će biti izmjena u kontroliranju osobnih informacija i u načinu kako se korisnici mogu odnositi jedan prema drugome. Facebook je zapravo postao žrtva vlastitog uspjeha jer taj društveni website ima toliko korisnika koji uzajamno kontaktiraju da je termin prijatelj na Facebooku dobio potpuno drugo značenje i postao više kao termin poznanstvo, poznanik na Facebooku. Teoretski, male skupine prijatelja okupljaju se prirodno, spontano, zato Facebook upravo takav odnos želi integrirati u svoj sustav. Andrew Bosworth je vodeći inženjer na Facebooku. In real life, I have friends from school, and u stvarnom životu imam prijatelje iz škole, s posla ili iz biciklističkog kluba. Kada stavim na Facebook da sam danas vozio bicikl 15 km, moje školske prijatelje to zapravo uopće ne zanima. Sve se više priča da bi Apple mogao ući u veliki projekt s Verizonom, najvećom američkom kompanijom mobilne telefonije. Apple naime pravi verziju svog iPhona koji bi mogao raditi na Verizonovom bežičnom sustavu, piše Wall Street Journal. Apple bi ove godine mogao prodati 40 milijuna iPhona, ali kompanija je sučeljena sa sve jačom konkurencijom. To su bile naše današnje teme. Ostaje samo da kažem velika hvala i vidimo se ponovno sutra. Doviđenje.